te slobodnog vremena i putovanja u Minhenu. Ondje je naš dopisnik Dejan Đukić. Dejane, prema prvim prognozama hoće li nam i ove godine Bavarci doći u velikom broju? Sajmovi u Essenu i u Minhenu koji su upravo otvoreni ključni su za promociju naše ponude uoči glavne turističke sezone. Poseban naglasak stavlja se na održivi turizam i kvalitetnu ponudu, što je sve važniji faktor pri odabiru destinacije za njemačke goste. Njemačka ostaje naše najvažnije emitivno tržište, a interes za putovanje ne jenjava. Prema podacima Državnog zavoda za statistiku, turisti iz Njemačke ostvarili su 21 milijun noćenja u Hrvatskoj u prvih 11 mjeseci 2024. godine, što čini gotovo 25% svih noćenja stranih gostiju. Unatoč inflaciji i ekonomskim izazovima, Nijemci putuju više nego prije pandemije. Prema istraživanjima, u ovoj godini Nijemci će ostvariti oko 70 milijuna turističkih putovanja, koja će trajati dulje od 5 dana. Hrvatska je i dalje visoko na listi njihovih omiljenih destinacija. A ovdje na sajmu u Minhenu 1000 izlagača iz 50 država predstavit će svoje ponude, među njima i Hrvatska. Evo izjava. To je najveći sajam turizma i slobodnog vremena u Bavarskoj, jedan od najpoznatijih u Njemačkoj. U 5 dana prošle godine ga je posjetilo preko 160.000 posjetitelja, tako očekujemo i ove godine. Tu se predstavljamo sa 26 suizlagača iz Hrvatske, tako da se veselimo primiti naše tradicionalno najbrojnije goste, odgovoriti na sva pitanja i pozvati ih da dođu u Hrvatsku. Ljudi imaju manje para, ali ipak ne šparaju na godišnjem, nego šparaju stvarno na izlasku, na večerama i tako. I to se i osjeti čak i u Bavarskoj. Njemci tradicionalno dolaze u Hrvatsku, kao što svi znamo, i ima ih i ove sezone koji žele ponovo i otkriti Hrvatsku nakon, hajmo reći, nekakvih par godina pauze kroz zbivanja u svijetu. Znači, vaša predviđanja za ovu sezonu? Pa predviđanja su, hajmo reći, ćemo biti oprezni, ali očekujemo ponovo jednu dobru sezonu i pogotovo u segmentima privatnog smještaja i naravno naših kruzera. Svake godine idemo u Hrvatsku s cijelom obitelji. Prekrasno je, kristalno čisto more, odlična gastronomija. Kao što smo mogli čuti, mjesta za optimizam ima i više nego dovoljno. Po svemu sudeći, očekuje nas još jedna uspješna turistička sezona. Iz Minhena za Globalnu Hrvatsku, Dejan Đukić. Hvala, Dejane.